Bešir. A ja Gabriela Đilić-Lunić. Mi smo dvije modre perlice, plesačice i pjevačice. Upravo smo snimile naš prvi hit, pjesmu Tokio, koju inače pjeva čuvena skupina Caramella Girls. Ali naša teta Asija nam je napravila hrvatski prepjev pjesme. I sada je Tokio postao naš modri pjevački hit. Poslušajte! Godina. Mi smo grupa modrih perlica i na satovima radimo plesne vježbe. A meni se sviđa kad su komponirane u glazbu. Sada ćemo za vas malo vježbati uz čuveni country hit Cotton Eye Joe i njegov zarazni ritam. Zovem Andrea Kontri i članica sam studija Perlice. Ovdje učimo pjevanje, plesanje i scenski pokret. Evo, sada će vam grupa naših modrih perlica predstaviti pokretom kako se treba ponašati autobusu. To je vrlo važno pravilo ponašanja, zato pogledajte. Kad stigneš